Šukrija Panđo, draga laž. Volio sam da slušam šta stariji pričaju. Još dok ni u školu nisam pošao, znao sam se prišunjati i u kući, u dvorištu, na njivi, odraslim ljudima i ženama, nekako zaneseno, i gutati svaku njihovu riječ. Bila je tako zima, zapao snijeg, a kod nas u sobi sjedio je neki meni nepoznat stari čovjek. Razgovarao s ocem i pušio. Brci su mu bili mrki, dugački, a krupne oči kolutale u naokolo. Smješkao se i govorio preglasno, kao da se nadvikuje sa nekim. Ja sam se ščučurio u dnu sobe da budem što manji, da im ne smetam. Vidi snijega, govorio je otac. Zavalio pa nikud ne možeš da otprtiš ni sto koraka, ni stoku da otjeraš na potok do pojla. A mećava brije kao nož, ne da ti oči otvoriti. Onaj nepoznati zakoluta očima nasmija se, prihvati brk rukom. Ništa je ovo, sitnica, a u nas za planinom pobijele izjenice od mraza. Šta da ti kažem, prozore sjekirom čistimo. A kad... tu mene iznenada pogleda i kao da namignu. Jedan drugog sretnemo i pozdravimo. Dobro jutro, zdravo svanuo, dobar večer. kako si, jesi li sustao? Sve se to, brate, smrzne negdje u, u, zraku. Pa poslije, kad otopli i sunce prigrije, samo čuješ negdje iznad sobe u vazduhu. Dobro jutro, zdravo svanuo, dobar veče, kako si? I znaš kad te neko tako nevidljiv iznad glave upita kako si, pa ne znaš bi li odgovorio ili ne bi. Dođe ti nekako i smiješno i strašno. Pamtio sam riječi i povjerovao im zato sam odmah sutradan rano, dok je mrazu jedao za lice, krenuo na brdo više sela. Bilo je to mjesto bez drveća, golo i otvoreno na sve strane. Znao sam da je tamo najhladnije. Polako sam, zakukuljen, odmicao sa rukama u džepovima, površinom smrzlog snijega. Da, mi se stezao, nikome nisam rekao kuda ću. Smislio sam nešto što nikad niko u našem salu nije čuo veselio sam se tome. Odmicao sam polako uz brdo, a snijeg je škriputao pod nogama. Brdo kao da je odmicalo ispred očiju. Išao sam preko njiva i uz ogradu, daleko od seoskih kuća. Da me ko ne vidi. Bio sam nejak. Izgledalo je da će me hladnoća prišiti za snježne nanose. Mislio sam jedino da stignem gore i da se brzo vratim. A gore? E to je bilo ono što sam smislio to gore. Kad sam stigao na vrh brda, suze su mi potekle. Od hladnoći. Mećava se igrala s nježnom prašinom, zviždala i ledenim rukama vukla me za uši. Pao sam umoran na oštri snježni pokrivač. I onda opet jedva ustao i počeo da vičem put neba. Dobar dan, zdravo, ehej, zuko je budala, djeco bježite, ja sam zmaj, eto vuka. Tio sam mnogo toga da zovem i dozivam kako bi se zamrzlo, ali glas mi se nekako ukrao. Nestao u hladnom dahu, krenuo sam onda natrag. A noge kao da su mi bile tuđe, ruke zgrčene u džepovima, više sam se kotrljao nego išao. Kao da mi je neko otkidao kožu s lica, oči boljele, a nemoć zatvarala kapke. Naša kuća nikako da se pomoli, počeo sam da plačem a nigdje nikog živog, sve pobjeglo od hladnoće. I odjednom sam čuo kako me zovu od kuće. Nisam mogao da se odazovem. Samo sam jecao sebi unjedra i pomicao se sitno i nesigurno. I kad me otac, koji se odnekud našao kraj mene, uzeo i ponio u naručju, ja sam počeo da se gubim. U toploj sobi sam zavreštao. Bilo mi je zašlo za nokte, a to tako boli. Naročito kad se uđe u toplo. Legao sam u postelju, počeo da buncam, a kad sam došao sebi, majka je bila uzame. Kud si vrljao po nevremenu, dijete? Ništa nisam odgovorio, nikom ništa kazao. Čutao sam i, još slab, pridizao se do prozora da vidim kakvo je vrijeme. A dugačke ledenice na strehama i ledeni vezovi po staklu govorili su da mraz i ciča još traju. A kad sam bio ozdravio, stalno sam pitao kad će da duhne jugovina, koliko ima do toga. Bio sam im već dosadio, tako da je jednog dana otac rekao, što si nas popao s tom tvojom jugovinom, kao da će ti ona kolač donijeti. Krišom sam ispred kućnih vrata provjerivao na brdo i nebo iznad njega, ispod koga se sigurno ljuljaju moje smrznute riječi. A kad sam jednog jutra čuo da se ledenice otkidaju sa streha, istrčao sam napolje. Topal vjetar je ljuljuškao gole grane i na krovu na više mjesta prolokao snijeg. Ispod bilih nanosa koji su već bili otamčali, stalno je nešto žuborkalo kao da šapće. To je oticala voda. Brže bolje sam se obukao i krijući izmakao iz kuće, ali se hodalo teško, Mnoge su upadale u snijeg pa sam se držao malog potoka oko koga se već pomaljala raskvašena zemlja. Obuća je bila mokra od bljuzgavice, ali lice od znoja. Dugo sam išao. Jer uzbrdo se teško pelo. Klizio je snijeg i zemlja pod njim. I kad sam najzadošao nabrdo, bio sam, čini mi se, još sitniji nego što sam od umora. A srce je treperilo kao preplašena ptica. Zastao sam i začutao, otvorio oči i uši. Oči da me ko ne vidi kako gledam put neba, a uši da čujem kako se otkravljuju i tope u zraku one moje riječi. I počnu da se javljaju. Slušao sam pažljivo, bez daha. A ono ništa. Samo kreštanje vrana. Možda se tek topi, možda će se ipak čuti ono dobar dan. Pa eto vuka. Treba pričekati. Vjetar propuhuje, pa i zviždi, ali to nije ono. I odjednom krupan glas, ali negdje podalje, nije to moj. Napregnuo sam uši. To je neko dolje, u selu, nešto ga lamio. Pa opet ništa. Ni da se što otopi gore iznad glave, ni da se čuje. Čekam i slušam. Topi se samo pod nogama. Zatim se iznenada oču laveš psa. Nekako blizu, Znam da nisam lajao. Samo sam vikao, eto vuka. Možda je pas lajao. Pa se smrzlo i sad se otapa i čuje. Onako umekšano. Još više sam otvorio uši. Nadam se. Gledam nekako gore u nebo. Čisto čujem kako mi srce udara. A iznenada korak dva od mene prolomi se lajanje i ja vidjeh pravog pravca tog psa. Isplazio jezik put mene. Noge mi se ocijekoše, pa sjedu mokar snijeg od straha i nemoći. Pa sme pogleda mrko, lanu još dva, tri puta i otrčan izbrdo. Jedva sam došao kući. Nikad nikom nisam o tome govorio do evo sada vama. Ali još dugo sam vjerovao onom čovjeku s brkovima. Vjerovao sam da je možda moje riječi onako smrznute odnio vjetar, negdje daleko, pa su ih drugi čuli, ali su vjerojatno mislili da se to negdje u blizini dovikuju djeca. A kad sam već odrastao i krenuo u školu u grad i počeo da čitam razne knjige, zastao mi je dah kad sam u jednoj vidio naslikanu Minhausenovu trubu obješenu iznad peći kako se odmrzava i sama svira. Međutim, na knjizi je pisalo da su u njoj opisani doživljaj najvećeg lažova na svijetu. I tada sam, eto, shvatio da je i ono o smrznutom govoru bila laž. Ali mi je ta laž ipak ostala draga za cijeli život. I sad, kad god odem u svoje selo, popnem se na ono brdo, pogledam u nebo i nasmijem se. I sve mi se čini da ću čuti ono. Dobar dan, ja sam zmaj, eto vuka. Što sam tu na onoj ciči zimi, prije toliko godina izgovorio.